Idemo putevima dvorca Mouros, na engleskom Moorish Castle. I to je nešto što ja volim reći, portugalski kineski zid. Pa da, eno pokažem tamo onaj dvorac, ne znam koji je taj. Znači se to vidjeti do tamo. Tu u Sintra ima toliko tih dvoraca. Da, ne bo išlo to. Gdje ćemo ići? Čekajte, prvo ovo je Castelo dos Mouros ili Moorish Castle. Znači to je bila vojna utvrda koja je bila sagrađena oko 10. stoljeća i vjerovali ili ne, to su muslimani napravili. Zato je gore ona muslimanska zastava. Evo je ovdje. Uglavnom, ušli smo ovdje. Jel dobro vidim, ovdje smo ušli. Ovdje, njemu je prst. Naš put će biti ovuda. Ovo je službeni ulaz u dvorac, mislim. Ne, ili ovdje gore. Onda ćemo ovim cesticama putićima ovuda proći. Doći ćemo ovdje, ovdje je jedna crkvica. Tu smo sada. Ovdje smo sada, tako je. To je, evo, ta crkvica je odmah malo gore. Onda ćemo ići ovuda, ući ćemo unutra. I onda će naš put otprilike biti, mislimo ovako, prema 13 po stepenicama. Onda ćemo ovdje pogledati malo. Onda idemo ovdje sve okolo naokolo. Mislim da tu ima brdo stepenica. Ovdje. I tu nam je cilj, to je vrh. Ok, idemo. To je to. Crkva Svetog Pedra de Canaferim. Znači iz 12. stoljeća. Bože, ja čitam portugalski i čudim se kako ne razumijem. Znači u 12. stoljeću je sagrađena. Sagradio je kralj Afonso Henriques. I to je bila prva parish church. Šta, idemo unutra? Pa? Šta je? Ovdje nekakve novčići. 12 Spanish coins. Španjolski novčići iz 14. stoljeća. Znači taj uspon koji moramo što? Da, tu ćemo ići. Sada, gdje je to gore? Evo. Lead the way. I will lead. Kada slikam prvo?
Ja držim kameru. Snima se. Došli smo do vrh te palače Bavarske. I sad odmaramo. Sad je došlo puno ljudi. Što na hrvatskom? Možda. Sad smo zbunjeni. I evo tamo s one strane je Palacio de Pena. Vidi se. Dobro. I to je to. Uglavnom. Tamo s one strane je Lisabon bi ono trebao biti. Ja pokazujem što se vidi. Evo. Malo nam je gužica to sad. To je to. Ajde, sad ćemo spakirati. Tak.